Bezrazložno, okay. Bezrazložno. Okay. Ne, da mi se iće, da, Evo, ja sam Ivana Brajdić i ja sam organizatorica zajedno sa prijateljicom Petrom Stuparić ovog današnjeg prosvjeda u Sisku. Zašto se danas prosvjeda u Sisku, ali i u drugim ostalim velikim gradovima? Pa prije svega prosvjedujemo u znak solidarnosti sa Mirelom Čavajdom, koja je, pa možemo reći, otvoreno mučenica zdravstvenog sustava u Hrvatskoj, a onda nakon toga i zapravo izlazimo sa zahtjevima za bolju i pravedniju zdravstvenu zaštitu žena. U kojoj njihova prava simboliziraju, ove smo svjedoci. Tako je! Kad smo sigurni da će nas bar netko od političara čuti, ponovit ćemo zahtjeve koje su prošli tjedan iznijele udruge civilnog društva ministru Berošu i premijeru Plenkoviću. Pa evo, čitam spis.